Slavonia. They will also perform songs and dances of Šokačke grane, choreographed by Maja Juka. Molim vas, plješite što više možete. Ja ne znam, oni su se toliko potrudili i uopće se popeti na ovu pozornicu, to je za njih već veliki uspjeh. Evo, dobro nam došli, welcome, we will enjoy, I'm sure, uživat ćemo.